Imate problema sa svojom neonskom sijalicom? Sami možete jednostavno da promijenite sijalicu. Ovo je način na koji se to radi. Držite jedan kraj nove sijalice nasuprot armaturi i postavite u drugi kraj, dok ne sjedne na svoje mjesto. Postavite starter u odgovarajuće mjesto u armaturi. Nekad je teško znati koji starter i koja neonska sijalica odgovara vašoj armaturi. Neonske sijalice i starteri imaju otprilike isti rok trajanja. Zbog toga preporučujemo da istovremeno promijenite i sijalicu i starter. Ne zaboravite da reciklirate svoje stare neonske sijalice. Srećno!